niz obilježavanja 100. obljetnice rođenja prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana i prvog predsjednika HDZ-a večeras upotpuniti ovom izložbom koju je pripremio doktor Dinko Čutura, koja se dugo pripremila. Zahvaljujem obitelji na brojnim dokumentima koje ste ustupili kako bi najšira javnost mogla steći uvid u brojne pojedinosti bogatoga života najvećeg hrvatskog državnika u povijesti. Ovo je akter Zrgovalaca za mir.